Ovaj koncentrira. Kako je to oslobađati svoje? Eto, baš to su iskusili Hrvati muslimani Bosanskog Broda i okolnih sela. Četnici su natjerani u panični bijeg. Početkom tjedna tražila se karta više za autobus, za one viđenije, za helikopter. Bježalo se iz Lješća i Vinske, iz kojih je do prije par dana ispaljivana sva sila mina i ostalih granata. U isto vrijeme izumitelji prozirnih laži iz Srbije stalno su prigovarali Hrvatskoj da pomaže Bosni i Hercegovini. Zašto ne? Radi se o odnosu dvije suverene države. Ali isto vrijeme, pored odnosa dvije suverene države, postoje još dva bitna faktora koja daju sadržaj tome odnosu. Prvi je da preko Save žive u većini Hrvati i da po našem Ustavu smo mi dužni da se brinemo za Hrvate u drugim republikama izvan Hrvatske. I drugo, da je sa tog teritorija gdje žive Hrvati izvršena nova agresija na Republiku Hrvatsku. Kažu da miroljubivim Hrvatima, bili iz Hrvatske ili iz Bosne, možete doslovce sjediti na glavi, ali samo do trena dok mu ne takneš dom. Poslije vidjeli ste. Iz Bosanske Posavine loše vijesti. Prije nekoliko sati pao je Bosanski Brod. Postrojbe Hrvatskog vijeća obrane napustile su posljednje linije obrane, a prije toga je evakuirano civilno stanovništvo. Dana 3. ožujka 1992. napadom na Bosanski Brod počela je otvorena velikosrpska agresija na prostor Bosanske Posavine, odnosno Bosne i Hercegovine. Naime, bosanski Srbi reagirali su na uspješno provođenje referenduma o nezavisnosti te republike, tako što su od početka ožujka na području Bosanskog Broda i u nekoliko gradova BiH postavili barikade, nakon što su, kao i nekoliko puta prije toga, napadali minobacačima. JNA i domicilni Srbi organizirali su i prvi pješački napad na grad iza naselja Brodsko polje. Vatra iz pješačkog naoružanja otvarana je po mostu preko rijeke Save i zgradi policije. Ranjeno je 6 građana Bosanskog Broda, a na stambenim i drugim objektima nastala je velika materijalna šteta. Iako se policija povukla s obrambenih točaka, Hrvati i Bošnjaci brzo su reagirali, te je uz pomoć male skupine boraca pristiglih iz Slavonskog Broda napad odbijen. Krizni štab općine Bosanski Brod uskoro osniva 101. Bosansko-brodsku brigadu HVO-a i izdaje zapovjed o mobilizaciji muškaraca od 18 do 50 godina. Iako su granate padale po civilnim objektima u gradu, a prvo je napadnuta policijska postaja, ključni cilj i strateški interes ovog i svih idućih napada bio je Savski most. Naime, zauzimanjem mosta, odnosno odsjecanjem od hrvatskog zaleđa, Srbi su računali da će to područje anektirati u već proglašenu SAO Sjevernu Bosnu, odnosno u Srpsku republiku BiH. Njegova se strateška važnost poslije još povećala uništenjem mostova nizvodno. Most između Slavonskog i Bosanskog Broda postao je najvažnija logistička veza Hrvatske i napadnute Bosanske Posavine, ali i komunikacija kojom je više od 100.000 civila spasilo život bježeći od velikosrpske agresije.